Prije svega zahvaljujem vama koji ste ovdje došli u naš izborni stožer, ali ono što želim posebno istaknuti, želim zahvaliti svim biračima koji su poduprli mene, koaliciju ovih stranaka, poduprli ovaj naš program, pobjednički program. Bravo! Nema mjesta euforiji, dragi moji prijatelji. Postoji mogućnost, još uvijek nemamo konačne rezultate, da to bude i drugi krug. Ali ono što moram reći, pobjedili smo SDP u svim gradovima naše županije. Napokon, pobjedili smo i u gradu Sisku. Ono što želim istaknuti, ukupno smo osvojili više glasova nego svi ostali protukandidati. Ali ono što želim reći, napokon je došao kraj SDP-ovoj agoniji u ovoj županiji koja traje preko 10 godina. Bez obzira što su ostali protukandidati, odnosno SDP-ov kandidat, imali pomoć sviju, ja bih rekao da su imali i pomoć kompletnog državnog vrha. Pa da li je to pravedno ako u dan izborne šutnje dođe predsjednik Sabora i na neki način daje direktnu podršku. A i danas predsjednik države nije pomogao da SDP-ova kukuriku koalicija ostane na vlasti. Vrlo malo je ostalo. Vrlo malo je po ovim zadnjim rezultatima falilo da to pobijedimo u prvom krugu. Par sto glasova izgleda ono što su nevažeći listići. Ali evo, još mogući su i preokreti tijekom ove noći, ali bez obzira na to, narod je prepoznao naš pobjednički program. Program koji se temelji na radu, poštenju, znanju. Pogledajte ovaj stručni tim, ovu koaliciju koja je ponudila ovom kraju, ovoj županiji, ovom gradu, nešto drugo. Nisu ovo isprazne priče šta su drugi protukandidati govorili. Mi nudimo rad i nema mjesta euforiji večeras. Već sutra krećem u kampanju za drugi krug. Obiću ću sve gradove. Sve gradove i općine i ponovo razgovarati s ljudima kako bi naš pobjednički program koji se temelji na radu još više učvrstili, kako bi ga poboljšali, kako bi on uistinu davao ono što ovom narodu i ovom kraju treba, to su radna mjesta. Naš program govori o zapošljavanju mladih ljudi, ne o odlasku i otpuštanju radnika. Mi govorimo o nečem što daje prosperitet ovoj županiji. Mi nudimo našem narodu prekretnicu, želimo da županija se razvija, želimo da projekti koje smo mi predvidjeli, a vidjeli ste i sami koliko projekata smo ponudili, da se oni realiziraju. Nisu to isprazne priče kako mnogi drugi nude. Evo ja ovim putem pozivam sve druge protivkandidate da podupru ovaj naš program i da u drugom krugu pobjedimo. To je ono.
bez obzira što, evo, par sto glasova ili čak i manje. Ne idemo u drugi krug, neka preda borbu. Bilo bi dobro, mi bi voljeli da se to odigralo u prvom krugu. Znate koliko ovu županiju koštaju izbori. Uštedili bi 3 milijuna kuna, ali nadoknadit ćemo mi tih 3 milijuna kuna na način kako to znamo. Radom, poštenjem, znanjem, zalaganjem. To je ono, dragi moji prijatelji, što ja nudim, što ovaj tim nudi. Mi ne nudimo isprazne priče, nego upravo nudimo rad. Zasukat ćemo rukave. Ja i moj tim krećemo sutra ponovo cijelom županijom. Idemo vidjeti u onim mjestima gdje nismo uspjeli doći u ovih 12 dana. Bilo je teško obići svako selo, ali sada ćemo obići i ona mjesta gdje nismo bili, da vidimo kako ti ljudi žive, kako bi u drugom krugu potukli SDP-ovu koaliciju u ovoj županiji. Ono što smo mislili da ćemo ovih dana riješiti, da ćemo ukinuti one famozne savjetnike, onih 14 savjetnika koji također ovu županiju koštaju u 4 godine preko 6 milijuna kuna. To su sredstva koja se ne smiju trošiti na takav način, ni za šta, nego upravo želimo ta sredstva upotrijebiti za mlade ljude, za otvaranje novih radnih mjesta. To je ono što želimo. Ne želimo da mi budemo na čelu županije i da nam županija bude svrha. Sa mnom su ljudi mladi, školovani, profesori, doktori, dakle, ljudi koji žele svoje znanje dati za dobrobit ove županije. Pa evo, pozivam vas i vas i sve birače na jedno zajedništvo i da u drugom krugu pobjedimo sa 70%. Živjeli, idemo u pobjedu!